još nešto. Čak i liječnici nisu ti koji u ovom trenutku ordiniraju upotrebu joda. Zašto? Jer da bi jod primijenili, moramo znati točne podatke o količini radijacije, vrsti radijacije i nizu drugih, uključujući meteoroloških udaljenosti podataka od samog žarišta, eksplozije itd. Prema tome postoje službe u Republici Hrvatskoj koje se bave zaštitom od radiološkog i nuklearnog zračenja, koji brinu o svim parametrima. I pokrenuo sam razgovore na tu temu pred nekoliko dana u Ministarstvu zdravstva. Ono što je potpuno jasno da službe i dalje rade svoj posao, da se prati na dnevnoj bazi u nekoliko navrata količina radijacije, te će se jedino u skladu sa tim podacima organizirati podjela i joda. Zdravstvo je preddistribucija navedenih količina joda, sa proizvođačima se već danima razgovara, tako da mislim da će biti sve pod kontrolom, međutim samo inicijativno, preventivno uzimanje joda doista nema nikakvog smisla. Ne samo uzimajući u obzir njegovo trajanje zaštite koje je maksimalno 24 sata, nego i vrijeme uzimanja koje mora biti plus minus nekoliko sati od samog incidenta, odnosno eventualnog dolaska radioaktivnog oblaka. Tada te količine takozvanog stabilnog joda saturiraju našu štitnjaču i ona jednostavno ne uzima taj radioaktivni jod koji mi udišemo ili ulazi u naše tijelo na drugi način. Dakle, sve je to iznimno važno i dakle, ponavljam, čak i liječnici nisu ti koji mogu odlučiti kada i što, već posebne službe koje se bave nuklearnom zaštitom.